Dragi naši prijatelji, evo opet se javljam uživo sa našeg balkona koji je još uvijek zakrčen na radost moje žene. U današnjem videu želim vam pričati o neuspjehu. Neuspjeh je sastavni dio života i nema onoga ko nije osjetio u svom životu neuspjeh. Samo to da smo doživjeli neuspjeh nam govori da smo išli prema nekom cilju. Možda toga nismo ni svjesni, ali smo putovali prema nekome cilju. I bitno je iz neuspjeha izvući lekciju i gledati ga kao na nešto pozitivno, vidjeti i sagledati dobro sa strane gdje smo mi tu pogriješili. Možda je bio problem u krivom odabiru, možda je bio problem u neiskustvu, možda je naš ego uspio prevladati pa smo donijeli krive odabire. Tako želim kazati da je Biblija prepuna dobrih priči o dobro iskorištenom neuspjehu. Tako je Josip, njegova su braća njega prodala u roblje jer su bili zavidni što je on bio očev miljenik. I međutim, on se u roblju vrlo brzo snašao jer je stekao povjerenje od faraona i faraon ga je stavio za upravitelja. Tada je nastupila glad, on se mogao osvijestiti svoj braći, međutim Josip je poslao žito tako da braća ne budu gladni. Bitno je iz neuspjeha izvući lekciju i shvatiti da nismo najbolji i najveći na svijetu, nego shvatiti da nas neuspjeh nas uči poniznosti, tako da budemo čvrsto s nogama na zemlji. I želim isto tako istaknuti kako je Niki Lauda sada na dodjeli za životno djelo, kako je spomenuo da svoje djelo da posvećuje gubitnicima, jer je cijeli svoj život najviše učio iz poraza, puno više nego iz pobjede. Eto, toliko, hvala.